Zimski su mjeseci. Vrijeme je to kada prevladavaju virusne i bakterijske infekcije, te smo češće bolesni no inače. A kao prva crta obrane organizma je upravo imunitet, što je i tema naše emisije. Više o ovoj temi ispričat će nam magistra farmacije Lucija Majetić iz ljekarni Zagrebačke županije. Pozdrav, Lucija. Pozdrav. Za početak, što je to imunitet? Pa prije svega imunitet je sposobnost našeg organizma da se obrani od različitih prijetnji iz okoline, od nekih mikroba, kako ste već spomenuli, znači budući da smo podložni raznim infekcijama koje dolaze, pogotovo sad u zimsko vrijeme, to su znači mikroorganizmi, virusi, bakterije, gljivice, paraziti, protiv kojih se nastojimo obraniti. Iza imuniteta stoji jedan vrlo složen sustav, imunosni sustav, koji je zapravo među najsloženijim sustavima u našem tijelu uz živčani sustav. On je iznimno kompleksan i tu je različiti su uključeni organi, tkiva i imunosne stanice, a njegova uloga je zapravo da nas obrani od tih štetnih uzročnika, a da pritom ne djeluje na pojedine mikroorganizme koji su zapravo i dobri za nas i koji su u suživotu s nama i imamo koristi od njih. A osim toga, bitno je znači da taj imunosni sustav prepoznaje strane uzročnike i da ih razlikuje od našeg vlastitog tkiva i vlastitih stanica kako bi se spriječilo znači, pojava autoimunosti. Jer kod nekih osoba dolazi zbog različitih razloga do problema u raspoznavanju vlastitog od stranog, tako da onda imamo autoimune bolesti. A osim toga još znači, prepoznat strane uzročnike i ono što je stvarno prijetnja za naš organizam, kako ne bi organizam reagirao na neke tvari iz okoline, recimo hranu, pelud, znači tvari koje ne predstavljaju prijetnju našem organizmu, ali ih iz određenog razloga organizam može prepoznati kao strane, pa imamo pojavu alergije, te tvari onda nazivamo alergenima. Tako da je cilj znači, da kada imunosni sustav dobro funkcionira, možemo reći znači, da dobro funkcionira, odnosno da se javljaju određeni problemi u radu imunosnog sustava. Pa onda kad kažemo pad imuniteta, odnosno nama je najpoznatije ovako, kako u kolokvijalnom govoru govorimo, jak imunitet ili slab, odnosno pad imuniteta ili dobar imunitet, a zapravo se radi o puno složenijim procesima koji se odvijaju u našem organizmu. Zašto češće bilježimo pad imuniteta u zimskim mjesecima? Pa u zimskim mjesecima prije svega znači, možemo primijetiti i sada po ovoj sceni kako je malo sunca, vrlo su kratki dani i već samim time se manje izlažemo, što se manje izlažemo suncu, manja je sinteza vitamina D u koži koji je iznimno važan za pravilno funkcioniranje imunosnog sustava. Osim toga, zrak je hladniji, iako evo, možda ovih dana ne primjećujemo baš budući da je došlo zatopljenje, ali imali smo zadnjih tjedana prilike doživjeti razne minuse, što sve utječe negativno na sluznicu dišnih puteva, pogotovo znači sluznica nosa, osjetljiva je jako na hladno vrijeme, a osim toga i često boravimo u zatvorenim prostorima, tu imamo grijanje, pretople prostore, suhi zrak, to sve također negativno djeluje na našu sluznicu, a koja primarno ima tu funkciju znači, da nas brani od taj prvi kontakt našeg organizma sa vanjskim svijetom. Zrak koji udišemo, različite čestice koje se nalaze oko nas, sve znači dolazi zapravo primarno u kontakt s našom sluznicom koja već tu na prvoj liniji može izbaciti te neke štetne čestice. Tako da ako ona ne funkcionira dobro, veće su šanse da ćemo se i mi dalje razboljeti onda. Zato je vrlo bitno znači, da zrak zimi vlažimo, koristimo ovlaživače ako je to potrebno. Provjetravanje je dobro, pogotovo ako se nalazimo u prostorima gdje su bolesne osobe s nama, u kućanstvu recimo, kako bi se te čestice filtrirale, ali tu onda dolazi do problema kad se prostori osvježavaju, odnosno provjetravaju. Tu će se dodatno onda povećati šansa da se zrak osuši, pa onda svakako preporuka ovlaživača, a osim toga mjere koje sami možemo poduzeti, korištenje sprejeva za nos i pijenje puno tekućine kako bi sluznica na taj način bila što duže vlažna. Evo i tjelovježba može samo utjecati na imunitet, a kako stres utječe također na naš imunitet? Pa tjelovježba je svakako poželjna, na to se isto mogu još nadovezati što se tiče zimskih mjeseci, budući da smo većinom u zatvorenom, manje smo aktivni, manje se krećemo.
i skloni smo tome da više jedemo, recimo, da se debljamo. Debljina sama po sebi negativno utječe na imunološki sustav. Osobe koje su pretile imaju velikih problema budući da je njihov cijeli organizam zapravo stanje debljine, stanje upale. Tako da je tu posebno su oni te skupine ugrožene. Tako da tjelovježba iznimno je bitna, a sama tjelovježba ako je recimo intenzivnija aktivnost je neka vrsta stresa za naš organizam, ali možemo razlikovati pozitivan i negativan stres. U smislu kratkotrajni stres može imati pozitivne učinke na naše zdravlje i na imunitet, tako što čak stimulira imunitet, znači da budemo uspješniji u borbi protiv različitih tih prijetnji iz okoline. A ovaj dugotrajni stres, kronični stres, on nas dugoročno onesposobljava, čini nas umornima, tromima i sve naše zapravo tjelesne funkcije su u nekoj mjeri narušene i onemogućeno je to pravilno funkcioniranje. Stres sam po sebi, znači dugoročno kako djeluje znači na sve zapravo sustave, jer poanta stresa zapravo još dolazi od davnina kako smo bili iz pradoba. Čovjek se susretao sa stresom i to su fiziološki procesi u organizmu zapravo koji nas tjeraju na borbu ili na bijeg. I onda znači kratkoročno to nas može spasiti, a dugoročno takvo stanje nam zapravo samo radi dodatnu štetu. Kako pravilnom prehranom možemo očuvati zdravlje imunosnog sustava? Evo, prehrana zapravo nekada igra i veliku ulogu u svemu tome. Pa da, prehrana je iznimno važna. Već i samim time recimo što većina imunosnog sustava se zapravo nalazi u našem probavnom sustavu. Naša crijeva su jako velike površine, baš zbog toga što stanice imaju te trpetiljke koje dodatno povećavaju površinu probavnog sustava. I u samom probavnom sustavu mi imamo određene bakterije koje nazivamo dobre bakterije i sve što unosimo putem hrane, sve zapravo prolazi te stupnjeve filtriranja, odnosno prolaska kroz sloj tih, znači susreta sa tim dobrim bakterijama, odnosno susreta sa našim imunosnim stanicama prije nego što bude apsorbirano, odnosno prije nego što se ugradi u naš organizam. Tako da sve što unosimo izvana ima velikog utjecaja na naš organizam, već znači u samim crijevima, a i onda posljedično na sve ostale komponente organizma. A jako je bitno, znači što se tiče prehrane, da to bude svježa koliko je moguće sad u zimskim mjesecima, pogotovo nije nam toliko dostupno sezonsko voće, povrće. Uglavnom nalazimo u dućanima što možemo kupiti ovako uvozno, ali svakako preporuka da što više konzumiramo voća, povrća, kakvo god, u kojoj god mjeri, jer vitamini i minerali su neophodni za naše zdravlje, za dobro funkcioniranje, a da izbjegavamo unos šećera, puno soli, masti, pogotovo ove prerađene hrane, konzervirane hrane, aditiva, također znači pušenje, alkohol. Sve su to neke navike koje bi trebalo izbjegavati, a kojima smo vrlo skloni u ovim mjesecima, pogotovo ovim blagdanskim mjesecima. Tako da, a sam šećer recimo vrlo potiče te upalne procese u organizmu, tako da bi tu u glavnini trebali nastojati to izbjegavati. Čak nešto masnoće sad, mislim, budući da su hladniji dani, sve skupa neće biti toliko štetno. Naravno, ako to ne konzumiramo kontinuirano, stalno tokom godine u velikim količinama, ali šećer nam je tu sad nekako najveća prijetnja, budući da nema gdje dođemo, da nisu blagdanski kolači, na uredskim zabavama, kod kuće, gdje god se okrenemo, sve je puno slastica oko nas. Tako da to bi bilo svakako poželjno da izbjegavamo koliko možemo. Evo, osim izbjegavanja loše hrane, šećera, tjelovježba nam pomaže, ali možemo koristiti i neke preparate kako bi podigli svoj imunosni sustav. Pa, budući da živimo, način na koji živimo i teško možemo ponekad pratiti da imamo znači i zadovoljene potrebe za tjelesnom aktivnosti i pravilnom prehranom, da uspijevamo naći tu neku ravnotežu i balans. Uvijek nas nekako povuče na jednu ili na drugu stranu, nikad nismo u ravnoteži. Onda se može preporučiti unos vitamina i minerala putem dodataka prehrani, od čega bi najbitnije spomenula vitamine C, D i cink.
koji su svakako iznimno važni i postoje brojne studije i dokazi o njihovoj važnosti u funkcioniranju imunosnog sustava, odnosno o manje vjerojatnost oboljevanja od različitih infekcija, odnosno brže preboljevanje određenih infekcija. Osim toga, tu su važni recimo vitamin A, vitamini B kompleksa, također od minerala cink, on je iznimno važan, pogotovo za zdravlje sluznice, također magnezij i željezo, koji su se također pokazali da imaju određenu značajnu ulogu u pravilnom funkcioniranju našeg imuniteta. A osim toga spomenula bih i mogućnost unosa i probiotika kao dodataka prehrani, budući da ta loša prehrana, loše životne navike znači, utječu i na našu crijevnu floru, tako da onda se probiotici mogu unositi oralnim putem kako bi se popravila ta kolonizacija i napravila ravnoteža dobrih bakterija u našem probavnom sustavu. I osim toga i probiotici znači ne samo u crijevima nego čak znači, i u usnoj šupljini su zastupljeni i to pogotovo određeni sojevi mogu biti bitni recimo kod infekcija kod male djece koje su često sklona tim upalama grla, upalama uha, tako da određeni probiotski sojevi su tu jako korisni ako je sluznica njima nastanjena, znači da se smanji vjerojatnost takvih upala. Osim toga treba spomenuti i recimo ehinaceu, beta-glukan, kozlinac, odnosno astragalus. To su sve biljni ekstrakti zapravo koji nam mogu pomoći, odnosno ekstrakti iz gljivica, beta-glukan, koji nam mogu pomoći zapravo da se pojača ta otpornost organizma, odnosno da se napravi dobra regulacija našeg imunosnog odgovora. Ti preparati nisu opcija za sve pojedince, jer naravno u populaciji imamo pojedince koji su posebno ugroženi, osobe koje imaju karcinome, koje su na kemoterapiji ili osobe koje imaju autoimune bolesti, imunokompromitirane osobe zbog nekih drugih uzroka kao što je recimo HIV. Tako da s tim osobama uvijek trebamo biti na oprezu kada im preporučamo neke preparate, jer u nekim stanjima znači, mi ni ne želimo zapravo da se dogodi prejak imunosni odgovor, jer to može narušiti zapravo početno zdravstveno stanje te osobe. Tako da tu recimo moramo biti i oprezni, znači da nisu baš svi preparati dodaci prehrani za sve pojedince. Zato uvijek preporuka da se pacijenti savjetuju koliko je moguće i za svojim ljekarnicima, liječnicima, da ne uzimaju preparate na svoju ruku, da uvijek spomenu sva stanja koja imaju i također znači da prilikom traženja savjeta znači baš se obrate nekoj osobi, a ne traže na svoju ruku u smislu da pretražuju internet ili naručuju proizvode online. Evo, sada nam je razdoblje i prehlade, i gripe, i korona je ovdje među nama, ali na taj odgovor možemo zapravo, na te bolesti imamo i odgovor kao što je cijepljenje. Cijepljenje je neizmjerno važno u borbi protiv različitih virusnih infekcija, budući da cijepljenjem mi učimo svoj organizam za kontakt sa tim uzročnicima. Cjepivom unosimo u organizam ili oslabljenog uzročnika ili njegove fragmente ili umrtvljene uzročnike i na taj način zapravo organizam uči kako će reagirati na određeni virus kada dođe i stvarno s njim u kontakt. Tako da je iznimno važno preporučiti pacijentima da se cijepe, a samo cjepivo kao takvo je zapravo za 20. stoljeće jedno od najvećih medicinskih postignuća, jer su s time iskorijenjene mnoge bolesti koje bi bile i smrtonosne danas i pogotovo vezano uz dječju populaciju, tako da kako god se naravno širile bojazni u vezi određenih nuspojava, za određena cjepiva, pogotovo za dječju dob, iznimno je važno preporučiti cijepljenje jer koristi su puno veće od nekih mogućih rizika. Nažalost, rizici su uvijek prisutni, ali sam rizik od oboljevanja od neke teške infekcije može ponekad biti puno gori zapravo, imati gore posljedice nego neka nuspojava. A što se tiče sad cijepljenja protiv gripe koje je bilo aktualno u ovim mjesecima, mogu reći da su ljekarne Zagrebačke županije već 4. godinu za redom provodile projekt
koji provodi zapravo Hrvatska ljekarnička komora u suradnji sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, HZZO-om i Ministarstvom zdravstva. Mi smo se uključili i provodili smo cijepljenje u ljekarnama u dogovoru sa liječnikom opće medicine, tako da su pacijenti stariji od 65, trudnice, zdravstveni radnici imali pravo na besplatno cijepljenje, a ostali pacijenti su mogli, znači, na privatni recept od svog liječnika kupiti cjepivo i također se cijepiti. Tako da nam je iznimno drago da tim nekim metodama smo zapravo mogli smanjiti možda i opterećenje ovih medicina, općih medicina u domu zdravlja, da se malo smanji ta opterećenost jer bilježimo stvarno jako puno bolesti ovih dana. Kroz cijeli zapravo 10., 11. i sad 12. mjesec jako puno zaista što se tiče i djece i odraslih osoba, a evo sad bilježimo da su počeli prvi slučajevi gripe se javljati već neko vrijeme i zaista to ne sposobi osobe da funkcioniraju kako spada, a čak mogu reći što se tiče svega skupa, još da zaključimo da budući da je bila COVID godina iza nas, puno smo nosili maske, dezinficirali, ponekad možda i previše, da sad vidimo točno da kako smo skinuli maske i okrenuli se tom nekom opuštenijem životu, da je zaista taj imunitet poljuljan i da nam je bitno da je naša sredina isto, da smo u kontaktu sa određenim mikrobima konstantno, da ne pretjerujemo u tim mjerama izoliranja, odnosno dezinfekcije, iako naravno to nas u određenoj mjeri štiti, samo treba i tu naći neki balans u svemu skupa, jer točno se to sad može vidjeti, znači na pacijentima i općenito ovako u populaciji kako nije baš bajna slika sve skupa. Evo, Lucija, hvala puno na ovim informacijama. Hvala vama. Ako još niste, vrijeme je da ojačate svoj organizam kako bi što lakše prebrodili i bezbrižno proveli ove zimske dane.